kako to da je cijeli svijet pun muškaraca, a da ti od svih njih voliš baš mene? Kako to objasniti? Koja je to mogućnost da se baš mi upoznamo i zavolimo? Pokušao sam ja to sebi objasniti, ali ne ide. Ne, nikako mi to ne ide. Ne vidim nikakvo normalno objašnjenje, a ne znam ni koga pitati da mi kaže. Možeš li mi ti odgovoriti? Pomozi mi. Kako to da si od svih muškaraca baš meni dala pristup do svoga srca? Kako to? Kako to da mene zoveš svojim i da se baš uz mene osjećaš dovoljno hrabra da zakoračiš u novi život? Kako to da si uz mene našla taj prijeko potreban mir i snagu za taj veliki korak u budućnosti? Kako to, ljube moja? Kako to da se ja uz tebe osjećam tako prokleto ponosan i sretan, da sam ja izabranik tvoga srca? Da sam uz tebe u stanju prijeći, ako treba, i preko brda i dolina, preko trnja i kamenja bos, ne obazirući se na rane koje nastaju tim putem, ne osjećajući baš nikakvu bol, već sreću i radost. Kako to da u sebi zapravo znam i osjetim da me čuva tvoja ljubav, da me uvijek na put prati tvoja topla riječ i da je to što me voliš moja najveća sreća? Da sam s tobom pronašao svjetlo na kraju puta? Kako to da od svih voliš baš mene? Kako